Dame i gospodo, uputila sam zahtjev predsjedniku države Milanoviću da deklasificira i javno objavi sigurnosnu provjeru Ivana Turudića iz 2017. godine. Predsjednik države ovlašten je deklasificirati navedeni dokument te ga javno objaviti. Taj čin bi bio novost na hrvatskoj političkoj sceni, ali izvanredne okolnosti zahtijevaju i izvanredne odluke. Hrvatska jest u izvanrednoj krizi. Tu krizu hrvatski građani osjećaju na svojim plaćama, na visokim cijenama, na raspadanju zdravstvenog sustava, na divljanju lihvarskih agencija te sveopćoj društvenoj nejednakosti. Dakle, blokirano pravosuđe jest uzročnik svih anomalija u Hrvatskoj, a državno odvjetništvo jest temeljni i početni problem pravosuđa. Sama namjera predložiti u potpunosti kompromitiranu osobu kao što je Ivan Turudić jest čin protiv interesa hrvatskih građana, protiv osnovnih demokratskih i europskih vrijednosti. Komentari hrvatskih građana o namjeri izbora Turudića za državnog odvjetnika su više nego znakoviti, a oni glase: zadužuje se lisica da čuva kokoši. Dakle, Turudić je u niz slučajeva nesporno povezan s korumpiranim i koruptnim strukturama, a on to sam i ne skriva. Turudić je također u niz svojih presuda pokazao da za njega zakoni nisu mjerilo kojega se treba držati, već su za njega zakoni mehanizam za izvršavanje interesa moćnih i korumpiranih struktura koje ga očigledno kontroliraju i ucjenjuju. Jer osuditi Sanadera zato što je Robert Ježić primio mito, koje je i sam potrošio, to dokazuje apsurdnu logiku koju slijedi dotični Ivan Turudić. Zbog Turudićeve odluke Hrvatska je platila na desetke milijuna eura štete, a arbitražni sud u Ženevi je Turudića doslovno ismijao. Zoran Milanović ima priliku pokazati hrabrost, izložiti se u interesu hrvatskih građana i reći ću donekle se iskupiti za svoje neviteško držanje u Domovinskom ratu. Dokaz o nezakonitom djelovanju ili korupciji ne može i ne smije biti skrivan iza državne tajne. Stoga je Milanović dužan deklasificirati izvješće SOA-e o Turudiću te s tom odlukom stati na stranu hrvatskih građana i suprotstaviti se korupciji i bezakonju koje provode vladajuće strukture. Hvala vam lijepa. Hrvatsko pravosuđe je u potpunome neredu. Ono je blokirano i u velikom dijelu korumpirano. Pa hrvatski građani će vam potvrditi da hrvatsko pravosuđe štrajka već desetljećima. To potvrđuje i činjenica da tko danas u Hrvatskoj dolazi na sud očekujući pravično suđenje ili pravdu. Dakle, to je moj komentar na taj štrajk. Ja bih rekla da je to njegova dužnost. I ponovit ću, on sad ima priliku pokazati svoju hrabrost i stati na stranu hrvatskih građana.